Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u lekciju u kojoj ćemo nešto doznati o Horaciju Koklu i Muciju Scevoli, rimskim junacima iz doba Republike. A od jezičnih sadržaja nešto o trećoj deklinaciji neutra. Moje ime je Sanja Deletis i vodit ću vas kroz ovu lekciju. Na kraju današnje lekcije trebali biste moći imenovati i opisati junačka djela Horacija Kokla i Mucija Scevole. Imenovati i opisati ključne osobine povezane s Mos Maiorum. Razumjeti sadržaj prilagođenih tekstova na latinskom jeziku Horacije Koklo i Mucije Scevol, te prepoznati i deklinirati oblike treće deklinacije neutra. Za praćenje današnje lekcije bit će vam potrebni bilježnica iz latinskog jezika, udžbenik iz latinskog jezika, olovka i mobitel. E pa krenimo. Krećemo od teksta. Horacije Koklo. Porsena, rex et ruscorum tarquinos protegit. Et cum infesto exercitu Roman vent. Alia urbis pars muris, alia tiberi tuta erat. Pons sublicius, iter paena hostibus dabat. Sed ibi erat vir magnanimus Horatius Cocles. Cognomine. Horatio extremam pontis partem occupat, et hostes solus sustinet, donec pons at ergo interrumpitur. Vir Horatius non perteretur, sed audacia sua obstupe facit hostes. Pontere schiso, armatus, in tiberim desilit, e multis telis in columis adripam romanam transnatat. Grata civitas cocliti tantum agridat, quantum in die circumarat. Statua coclitis in comitio acivibus romanis ponitur. Sada predlažem da prepišete pitanja u vaše bilježnice, vratite se na tekst i zaustavite lekciju kako biste mogli odgovoriti na njih. Sada ćemo zajedno odgovoriti na postavljena pitanja. Tko je Porsena? Porsena rex etruscorum. Dakle, Porsena je bio kralj Etruščana. Čime je grad bio zaštićen? Alia urbis pars muris, alia tiberi tuta erat. Alia pars muris, dakle, jedan dio zidinama, alia tiberi, drugi tiberom, rijekom Tiber. Kojim je činom Horacije Koklo zadivio neprijatelje? Armatus in tiberim desilit et multis teris in columis adripam romanum transnatat. Dakle, armatus, naoružan, desilit in tiberim, skače u Tiber i nepovrijeđen, multis teris, mnogim strijelama, transnatat, prepliva adripam romanum do rimske obale. Čime je država nagradila junak? Tantum agridat, quantum in die circumarat. Dakle, tantum dat, toliko agri, toliko ranica daje. Quantum, koliko circumarat, koliko preore in die u jednom danu. Kroz sljedeći tekst upoznaćemo se s drugim junakom koji je tema naše današnje lekcije. To je Mucije Scevola. Porsena rex etruscorum Romam diu obsedebat. Et mucius juvenis animosus senato in ecem regis promitit. Odio inflammatus mucius firmiter decernit. Porsena moriri debet, quia Tarquinium superbum adiuvat. Tantus erat amor patriae, quanta juvenis audacia. Vir in castra Porsenae venit, et ibi prope tribunal, scriba cum rege sedebat. Mucius regem non cognoscebat. Atque scribam casu interficit. Nam scriba ornatu pare gierat. Ad regem per tractus mucius dicit. Melius est pro patria vitam ponere, quam cum de decore vivere. Tam romanis odiosus est, quam periculosus. Dexteram suam, juvenis in foculum, ad sacrificium subito inicit. Ab eo tempore, scaevola cognomina pelatur.
Atonitus miraculo, rex juvenem ab altaribus amovet, tum mucius dicit. Iam trecenti viri idem facere cupiunt. Muci verbis perteriturs por sena bellum deponit. Exemplar virtutis muci, mucius est, et virtus eius in dies laudatur. Sada predlažem da prepišete pitanja u vaše bilježnice, vratite se na tekst o muciju, zaustavite lekciju i odgovorite na postavljena pitanja. Sada ćemo zajedno odgovoriti na postavljena pitanja. Zašto je Mucije želio ubiti Porsenu? Quia Tarquinium superbum adiuvat, zato što pomaže Tarquiniju oholo. Koga je Mucije ubio umjesto kralja i zašto? Skriban Casu interficit, pisara slučajno ubija. Nam skriba ornatu par regi erat. Pisar je po nakitu bio par regi, jednak kralju. Što je rekao kad su ga doveli pred kralja? Melius es pro patria vitam ponere, quam cum de decore vivere. Bolje za domovinu položiti život, vitam ponere, quam, nego živjeti sa sramotom. Tam romanus odiosus est quam periculosus. Tam quam toliko si mrzak Rimljanima, quam periculosus koliko opasan. Kojim činom je Mucije pokazao svoju ljubav prema domovini? Dextram suam juvenis in foculum ad sacrificium subito inigit. Dextram suam svoju desnicu inigit. Dakle, stavlja u vatru kao žrtvu. Zašto je Porsena odlučio prestati ratovati? Muci verbis perteritus, dakle, prestravljen, prestrašen, riječima Mucija, Porsena bellum deponit, dakle, odlučuje prestati ratovati. Sada ćemo još nešto reći o Horaciju Koklu. Svoj nadimak, kognomen, dobio je nakon jedne bitke u kojoj je izgubio oko. A predstavlja grčku riječ za jednooki. Kada je 510. godine prije Krista etruski kralj Ralfs Porsena, inače kralj etruskog grada Kluzija, napao Rim kako bi na prijestolje pokušao vratiti svojeg rođaka Tarquinija Oholog, Horacije se sam samcat priječio cijeloj etruskoj vojsci na Ponsu Blicius, na mostu kojeg je sagradio još Anko Marci, ako se sjećate, kao prvi most preko rijeke Tiber. Horacije se tada hrabro borio protiv cijele vojske, do posljednjeg trenutka joj nije dozvolio da prijeđe most. Nakon svega je most zapalio i preplivao preko rijeke, odnosno utopio se, kako kaže grčki povjesničar Polibije. Prema Liviju, Horacije je preživio, te za svoj pothvat bio nagrađen s onoliko zemlje koliko je mogao preorati u jednom danu. Prema nekim izvorima, Horacijeva, a i Mucijeva hrabrosti, njega smo spominjali, navela je Porsenu da obustavi pohod na Rim. Dok prema drugim pričama, Porsena je osvojio Rim, ali se u njemu vrlo kratko zadržao. U svakom slučaju, Koklo je poslije postao predmetom književnosti i umjetnosti, te bio naveliko hvaljen. Sada ćemo nešto reći o Muciju Scevoli. Također, kao i Horacije Koklo, i on je bio jedan od rimskih junaka koji se borio protiv Lars Porsene, etruskog kralja, koji je pružio utočište Tarquiniju Oholom, posljednjem rimskom kralju. Gaj Mucije se iskrao iz grada i ušuljao u etruski logol, gdje je pokušao ubiti Porsenu. Da će to učiniti, bio se zakleo pred senatom.
Pokušaj nije uspio, jer nije prepoznao Porsenu i zato je ubio njegovog pisara. Mucije je nakon toga zarobljen. Svojim obraćanjem kralju Mucije pokazao izuzetnu odvažnost, kao i ljubav prema domovini. A još je dodao kako ima još 300 Rimljana spremnih dati svoj život kako bi ga ubili. Porsena je bio bijesan, te naredio da se Mucije živ spali. Mucije je prihvatio kaslu, ali je preduhitrio Porsenu staviši ruku u vatru, te je šutke pustio da mu ruka potpuno izgori. Mucijeva hrabrost je dojmila Porsenu, pa ga je odlučio pustiti i obustaviti napad na Rim. Nakon toga Mucije je dobio nadimak Scevola, što znači ljevoruki. Mucije je slavljen kao narodni heroj. Ne zna se točno kako je umro. Priču o Muciju i njegovim junaštvima, kao i onom Kokla, napisao je, odnosno opisao Tit Livije u svojoj knjizi Ab Urbe Condita. Sada ćemo nešto reći o ključnim osobinama povezanim s Mos Maiorum. Koje su i što one uključuju? Inače, Mos Maiorum u prijevodu bi značio običaj predaka. Fides. Odanost, pouzdanost, vjerodostojnost, držanje riječi. Važnost ovih osobina među Rimljanima proističe iz činjenice da je većina ugovora postojala samo usmenom obliku. Pietas. Poštivanje bogova, domovine ili rodnog grada. Roditelja i ostalih članova obitelji upravo ovim redom. Za razliku od pietas, koja se više odnosi na unutarnji osjećaj pravičnosti i morala, religio je predstavljao vezu između smrtnika i bogova, a kultus i više se vezivao za izvođenje vjerskih rituala. Gravitas odnosi se na samokontrolu, ozbiljnost i očuvanje dostojanstva, a konstantija na postojanost i nepokolebljivost. Virtus, muževnost, odvažnost i snaga karaktera, dostojna muškarca. Ovaj pojam bio je povezan specifično s rimskim idealom muškarca. Riječ virtus povezana je s riječi vir viri maskulinum, koja znači muž, muškarac, ono što bih ja rekla, oličenje muškosti. Dignitas i auctoritas. Prva podrazumijeva reputaciju, vrijedne, časne i cijenjene osobe. Auctoritas, nečiji prestiž i poštovanje koje je stekao. Nečiji autoritet, dakle poštovanje koje je stekao kroz svoja djela. Pietas, gravitas, virtus i dignitas četiri su temeljne vrline koje su prvenstveno bilo njegovane u rimskoj obitelji. Simplicitas je iskrenost, naivnost, jednostavnost. Pudicitia je osobina vezana većinom u žene. Idealna rimska gospođa je odana suprugu i skromna unatoč svojoj ljepoti. Disciplina, samokontrola i pridržavanje pravila, posebno tijekom učenja i vježbe. Ova osobina je usko povezana s visokim stupnjem militarizacije rimskog društva. Ove su vrline bile zajedničke pojedincu i društvu. I svi su
njima težili. Različiti su bili načini prikazivanja vrlina u cilju njihova širanja, a jedan od njih je bio i prikazivanje na kovanicama. Evo ovdje na slici možete vidjeti kovanicu na kojoj je prikazan Horacije koklom. Potražite riječi označene zelenom bojom u rječniku i zapišite ih u rječničkom obliku. Vjerujem da ispred sebe imate ovakav rječnički zapis. Sve su navedene imenice u srednjem rodu i pripadaju trećoj deklinaciji, što zaključujemo po završetku is u genitivu. Prisjetimo se pravila za srednji rod. Nominativ jednako akuzativ jednako vokativ u jednini, u množini isto tako, međutim u množini ovi padeži završavaju na a. Prve dvije imenice navedene pripadaju konsonantskim osnovama treće deklinacije, pa ćemo ih i deklinirati po trećoj deklinaciji konsonantskih osnova. Međutim, primjenjujući pravilo za neutrum, izdeklinirajte imenicu dedecus, dedecoris u svim padežima koristeći navedeno pravilo. Na ovom slajdu možete provjeriti jeste li dobro izvršili zadatak, a vjerujem da jeste. Imenice koje u nominativu jednine završavaju na al, ar ili e pripadaju i osnovama neutra treće deklinacije. Na primjer, animal, animalis neutrum, exemplar, exemplaris neutrum i mare, maris neutrum. Ove imenice ćemo deklinirati također primjenjujući pravilo za neutrum. Nominativ jednako akuzativ jednako vokativ u jednini, u množini isto tako, međutim u množini će nastavak biti i a ne samo a. U ablativu jednine ove imenice će imati završetak i, a budući da pripadaju i osnovama treće deklinacije, genitiv množine imat će završetak ium. Izdeklinirajte imenicu iz našeg današnjeg teksta exemplar exemplaris neutrum primjenjujući novonaučena pravila. Na ovom slajdu možete provjeriti jeste li uspješno izvršili zadatak, a vjerujem da jeste. Kako biste provjerili jeste li ostvarili na početku zadane ishode, riješite dva zadatka koje se nalaze na poveznicama ili očitavajući QR kod koji se nalazi uz svaki zadatak koristeći svoje mobitele ili preko navedenih poveznica. Kroz ove zadatke provjerit ćete svoje znanje o trećoj deklinaciji neutra. Za domaći rad prevedite uz pomoć rječnika i komentara tekstove s početka lekcije. I ne zaboravite zapisati nepoznate riječi. Lijep pozdrav, do neke sljedeće lekcije!